Može li netko prodati tuđu nekretninu? Nažalost, nedavni slučajevi u Hrvatskoj pokazali su da je to moguće. I zato ovo nije tema samo za kupce. Ovo je tema i za vlasnike nekretnina, posebno one koji žive u inozemstvu, nekretninu rijetko obilaze ili nekome su dali punomoć. U ovom videu gledamo obje perspektive, što može učiniti vlasnik da zaštiti svoju nekretninu i što kupac mora provjeriti prije nego što uđe u kupnju. Prvo, perspektiva vlasnika. Ako ste vlasnik nekretnine koju rijetko obilazite, povremeno provjerite zemljišne knjige i stvarno stanje na terenu. Budite posebno oprezni s punomoćima. Punomoć za prodaju nekretnine ne bi se smjela davati olako, bez jasnog razloga i osobi kojoj zaista vjerujete. Ako je nekretnina prazna veći dio godine, razmislite o alarmu ili videonadzoru, ali ne podcjenjujte ni dobre odnose sa susjedima. Alarm i videonadzor mogu pomoći, ali dobar susjed ponekad vrijedi jednako kao i najbolji sigurnosni sustav. Susjedi često prvi primijete nepoznate osobe, fotografiranja, razgledavanja ili pokušaja ulaska na nekretninu. Zato je dobro imati osobu od povjerenja koja može javiti ako se oko nekretnine događa nešto neuobičajeno. Ovo je bila perspektiva vlasnika. U drugom dijelu govorimo o kupcima što provjeriti prije kupnje kako ne bi postali dio nečijeg problema.